Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji na početku još jednog dnevnika Osječke televizije. Evo što danas izdvajamo. 2020. godina pokazala je da se Osječko-baranjska županija dobro snalazi i u kriznim situacijama, o čemu svjedoči i 17 milijuna kuna potpore gospodarstvu, turizmu i poljoprivredi. Grad Osijek u 2020. kroz nekoliko se projekata potvrdio kao iznimno socijalno osjetljiva sredina koja brine za sve one u potrebi. Iz 4 slavonske županije na 28. zimsku školu informatike prijavio se 21 učenik. 3 prvoplasirana osvojila su vrijedne nagrade. 2020. godina pokazala nam je da je postalo vrlo bitno znati se snaći u što kraćem vremenu. Kako svaki čovjek pojedinačno, tako i lokalna zajednica, ali i regionalna samouprava. Svi planovi koji su rađeni za 2020. nakon svega 2 mjeseca morali su biti promijenjeni, novi, napravljeni i usklađeni. Vrijeme je pokazalo da se Osječko-baranjska županija dobro snašla u svemu. Iako su se svi planovi morali iz korijena mijenjati, novac preraspodijeliti i u kratkom vremenu donositi odluke o prioritetima i utjecaju pandemije na odvijanje projekata, što nije bilo jednostavno, ipak se uspjelo stvari posložiti na najbolji mogući način kako bi posljedice bile što manje. Koliko god je ona bila izazovna i koliko god je bila teška, mi smo uspjeli nju iskontrolirati onoliko koliko se u ovom trenutku to moglo iskontrolirati. Kad govorimo o sustavu koji funkcionira, o financiranju projekata, o financiranju onih potreba koje županija financira, tako da ništa nije bilo zaustavljeno, ništa nije bilo ukinuto, dapače, čak su neke stvari su se morale i nadograditi. S tim da naravno određeni veliki projekti koje smo započeli, koje smo radili, su samo usporeni. Osječko-baranjska županija tada se odlučila za zanimljiv model. Naime, odlučeno je kako će pričekati s mjerama pomoći dok Vlada Republike Hrvatske ne objavi svoje, te da potom pronađu niše koje nisu pokrivene s državne razine. I pokazalo se da je to bila dobra odluka. Pred kraj godine smo ukupno 17,5 milijuna kuna podijelili, dali, sufinancirali potrebe kroz naše mjere i kroz i OPG-ovima i poduzetnicima i obrtnicima i svim onima koji u ovom trenutku to bilo potrebito. Tako da usporedba recimo sa 2017. godinom kada je potpora gospodarstvu bila 4,2 milijuna kuna, ove godine završavamo sa 17,5 milijuna kuna. Teško je prognozirati kolike će pandemija ostaviti posljedice na gospodarstvo u globalnim, ali i lokalnim razmjerima. Činjenica je da će biti značajne i da će nam svima trebati duže vrijeme za oporavak. Ugostiteljstvo, turizam je definitivno najviše stradao u ovoj priči i zasigurno se neće tako lako oporaviti niti iduće godine. Koliko god ova pandemija bude bila možda zaustavljena nakon ovog cijepljenja, ali nisam siguran da će se to onako ponoviti turističke sezone kao što su tu bile prije. Ugostiteljstvo je na neki način najviše stradalo u ovom svemu. A kad govorimo o ugostiteljstvu, onda govorimo o svemu onome što ugostiteljstvo nudi. No i svega toga mišljenje je župan treba izvući i korist. I upravo se otvaraju sada prilike za Slavoniju i smo mi proizvođačko područje, mi trebamo proizvoditi, mi moramo proizvoditi. Slavonija se može baviti i sekundarno i drugim aktivnostima i naravno i kontinentalnim turizmom kao što se bavimo, ali proizvodnja hrane je nama primarna. U prilog tomu govore i veliki projekti koji su srećom uglavnom u završnim fazama pripreme, što u biti i jeste najdugotrajniji posao. Regionalni distribucijski centar za voće i povrće trebao bi biti gotov do kraja ove godine. On će biti nešto što će biti potpora, infrastrukturna potpora poljoprivrednicima. Govorimo i o hladnjači, govorimo i o pakirnici, sortirnici, sušari, govorimo o ekološkoj liniji koja će se brinuti samo o ekološkim proizvodima u tom regionalnom distribucijskom centru za voće i povrće itd. Preko 100 milijuna kuna vrijedan projekat koji ne samo da će fizički na neki način skladištiti i unaprijediti proizvodnju, nego će stvarati brend onoga što mi ovdje proizvodimo. Popunjavanju centra, odnosno snažnijoj proizvodnji, svakako će pomoći i sustavi za navodnjavanje. Od 14 planiranih brojni su u različitim fazama, a nedavno su potpisani ugovori za izgradnju 2 nova, Poljoprivredni institut Osijek i Mala šuma Veliki vrt, te dogradnju Puškaša. Sustavi za navodnjavanje su svakako prijeko potrebni da bi se kvaliteta i dinamika i kvantiteta i kvaliteta proizvoda sa ovog područja nastavili i u budućem vremenu. Znači, ne možemo razmišljati od danas do sutra, moramo razmišljati za vrijeme koje je ispred nas 10, 20, 30, 50 i više godina.
Svemu ovomu treba dodati kako Osječko-baranjska županija za 2021. godinu planira 10 strateških projekata vrijednih nešto manje od 3,5 milijarde kuna. A tu su još projekti koje planira u suradnji sa susjednim županijama, poput rekonstrukcije pruge Osijek-Virovitica ili pak izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom. Dinamika i planovi ovisit će naravno i o uvjetima koje će diktirati pandemija. Grad Osijek u 2020. kroz nekoliko se projekata potvrdio kao iznimno socijalno osjetljiva sredina koja brine za sve one u potrebi. Potvrđeno je to i tijekom zimskih mjeseci kada je umirovljenicima u dobi od 60 godina s prebivalištem na području grada Osijeka i s iznosom mirovine do 2.485 kuna osigurana kvalitetna prehrana i pomoć u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. U Osijeku se provodi projekt podrška starijim osobama tijekom epidemije bolesti COVID-19, a glavni je cilj očuvati fizičko i mentalno zdravlje starijih i nemoćnih, te ih osnažiti za ostanak u vlastitom kućanstvu, čime bi se izbjegla institucionalizacija. Za programe koji su usmjereni ka starima, nemoćnima, samcima, kako bi se izbjeglo njihovo kretanje, a omogućila pomoć u obavljanju svakodnevnih obaveza. Ciljana skupina su stariji od 60 godina, samci sa prihodima koji je na granici siromaštva do 2400 kuna, koji nemaju svojih bližnjih rođaka. Ulogu pružanja kvalitetne prehrane i pomoći u obavljanju svakodnevnih aktivnosti preuzeli su volonteri Crvenog križa. U okviru projekta podrška starijim osobama tijekom epidemije bolesti COVID-19, Gradsko društvo Crvenog križa Osijek u suradnji sa gradom Osijekom koji financira ovaj program, uspostavio je uslugu za naše starije sugrađane. Riječ je o onim uslugama koje su u ovim uvjetima epidemije najpotrebnije, odnosno riječ je o dostavi toplih obroka u kućanstva korisnika i uslugu pomoći u obavljanju svakodnevnih aktivnosti također za starije osobe. Pa smo u okviru ovog programa uspjeli osigurati sredstva da tijekom studenog i prosinca 2020. godine osiguramo topli obrok za 100 kućanstava, odnosno 100 korisnika na području grada Osijeka. Pružiti uslugu SOS telefona, dostave toplih obroka, ali isto tako dostave lijekova, plaćanje računa i sve ono što zapravo ti ljudi sami ne bi mogli napraviti, a s druge strane program je usmjeren i ka borbi protiv socijalne isključenosti jer najveći problem starih je samoća, otuđenost i zaboravljenost. Projekt je posebno bio značajan u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Sa ovim programima nastavit ćemo i kroz 2021. godinu. Sredstva su planirana također i u novom proračunu, te programom javnih potreba u socijalnoj skrbi, zdravstvu i humanitarnoj djelatnosti. Korisnici su nam vrlo zadovoljni i zaista im je to velika pomoć da jednostavno ostanu u kući i brinu o svom zdravlju. A jednako tako zaposlili smo putem projekta 4 gerontodomaćice koje obilaze 40 korisnika također na području grada Osijeka i obavljaju uslugu pružanja pomoći u svakodnevnim aktivnostima. Dakle, odlaze zajedno s korisnicima ili umjesto korisnika u trgovinu kupiti namirnice, dostaviti lijekove, platiti račune, podružiti se s njima naravno sve ovisno o epidemiološkoj situaciji i uvjetima, pomažu im i u kućanstvu, tako da zaista se nadamo da smo ovim projektom uspjeli zadovoljiti potrebe naših starijih korisnika. Za provođenje prve faze projekta grad Osijek je u svom proračunu osigurao 250 tisuća kuna. U posljednja 24 sata zabilježen je 1401 nov slučaj zaraze virusom SARS-CoV-2 od 8609 testiranih. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je 5798, od kojih je 2084 pacijenta na bolničkom liječenju, na respiratoru je 191 osoba. Preminulih je 38. U posljednja 24 sata oporavilo se 1359 osoba, dok su u samoizolaciji trenutno njih 18747. U posljednja 24 sata za područje Osječko-baranjske županije na koronavirus je testirano 400 uzoraka, od kojih su 92 bila pozitivna. Na bolničkom liječenju nalaze se 133 osobe oboljele od COVID-19, 90 u kliničkom bolničkom centru Osijek, od kojih je 18 na respiratoru, te 43 u općoj županijskoj bolnici Našice. U posljednja 24 sata preminule su dvije COVID pozitivne osobe u dobi od 58 i 64 godine. Policijski službenici provjerili su 28 osoba u samoizolaciji, a kršenje te mjere utvrđeno je na graničnom prijelazu Erdut za 3 osobe. Dvije osobe su kršile tranzit kroz RH, odnosno prijavile tranzit, a ostale boraviti u RH, dok je jedna osoba kršila samoizolaciju.
Inspektori i službenici civilne zaštite obavili su 83 nadzora provođenja epidemioloških mjera, a od dva su utvrdili nepravilnosti za čije su otklanjanje odmah dali nalog. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata 28 je novih osoba pozitivnih na COVID-19 od 249 testiranih uzoraka. Preminulih osoba nema, a 54 osobe hospitalizirane su zbog COVID-19. Na potresima pogođeno područje stiže donacija 30.000 litara mlijeka i 200 tona stočne hrane, a sve kako bi se pomoglo stanovništvu toga dijela Hrvatske da dijelom normaliziraju život i poslovanje svojih OPG-ova. Opširnije u pregledu aktualnosti. Na područje Banovine, koje već više od tjedan dana tresu potresi, stiže donacija 10.000 litara mlijeka i 1.000 paketa proizvoda. Osigurano je dodatnih 20.000 litara mlijeka, koje će se po pozivu Crvenog križa dostaviti na područje u potrebi. Do sada je kroz donacije iz svih krajeva Hrvatske osigurano i 200 tona stočne hrane, te polovina razdijeljena poljoprivrednicima u potrebi. Timovi Ministarstva poljoprivrede i HAPIH-a kontaktirali su do sada ukupno 2078 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, od čega je s njih gotovo 900 ostvaren i neposredni kontakt obilaskom gospodarstva na terenu, a obilaze se i oni koji nisu u poljoprivrednom upisniku. Ustanovljena su oštećenja na gospodarskim objektima kod 880 OPG-ova, mehanizacije i strojeva kod 158 OPG-ova, te na proizvodnim površinama kod 37 poljoprivrednih gospodarstava. Na 21 poljoprivrednom gospodarstvu nije bilo moguće adekvatno zbrinuti stoku, te je osigurano premještanje na druge lokacije za ukupno 121 grlo stoke. Također uspostavljen je sustav posredovanja za otkup domaćih proizvoda poljoprivrednika u potrebi. Podaci iz kliničkih istraživanja upućuju da su cjepiva protiv COVID-19 sigurna za primjenu osoba s dokazanom prijašnjom infekcijom koronavirusom, istaknuli su u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Stoga cijepljenje treba preporučiti osobama koje su preboljele COVID-19 bez obzira jesu li imali asimptomatsku ili simptomatsku bolest. Ipak cijepljenje osobe koja trenutno ima infekciju koronavirusom treba odgoditi sve dok se osoba ne oporavi od akutne infekcije, to jest sve dok ne iščeznu simptomi bolesti, odnosno dok se ne steknu uvjeti za prekid izolacije. Preporuka je pričekati najmanje mjesec dana kako bi imunološki odgovor na cjepivo bio bolji nego ako se cjepivo primjeni ranije. Trenutno dostupni podaci govore da do reinfekcije rijetko dolazi u razdoblju od 90 dana nakon prve inicijalne infekcije. Stoga, ako se želi cijepljenje osoba s dokazanom akutnom infekcijom u prethodnih 90 dana, može se odgoditi otprilike do isteka tog perioda. Iz slavonskih županija na 28. zimsku školu informatike prijavio se 21 učenik. Program škole odvijao se u online okruženju, trajao 5 dana, a prijavljeni učenici imali su prilike slušati o programiranju, M-bot robotima, 3D modeliranju i natjecateljskom programiranju. 3 prvoplasirana osvojila su i vrijedne nagrade. Na 28. zimsku školu informatike učenici, u najvećem broju srednjoškolci, ali izuzetaka uvijek ima, dolaze temeljem rezultata postignutih na prethodnim državnim ili županijskim natjecanjima iz informatike. Riječ je o svojevrsnoj učeničkoj eliti, a prijavljuju ih njihovi mentori. Među 21 natjecateljem ove godine našao se i jedan osnovnoškolac. I vjerovali ili ne, najmlađi je na kraju bio i najbolji. U školi nije to toliko razvijeno, jedna informatika, na informatici mi ne radimo jako toga puno, ali se ja dosta sam i sa svojim vanjskim mentorima pripremam i s nastavnicima u školi, posebno sa mnom se pripremaju za ta natjecanja. Mislim sad, pa je, informatika je dosta vezana uz matematiku, posebice neki zadaci, ali treba se znati i naredbe, naravno sintaksa, ali naravno da matematika pomaže u tom svemu. Alojzijes je, zahvaljujući osvojenom prvom mjestu na državnom natjecanju u 6. razredu, osigurao direktan upis u srednju školu. No koja će to biti, još nije odlučio. Na ovogodišnjoj zimskoj školi drugo mjesto osvojio je Marko Grizelj, a treće Sven Oužecki. Njih su trojica dobili i nagrade. Odjel za matematiku je pripremio za njih nagrade, znači prva nagrada tablet, druga e-book čitač i treća nagrada robot. Sudjelovali su učenici iz 4 slavonsko-baranjske županije, jer iako su bili pozvani iz Brodsko-posavske, nitko se nije prijavio. Bavili smo se malo robotikom, znači M-botovima, profesorica Brnatović, i malo programiranjem u Pythonu, profesorica Ivošević. Ja sam im postavljao zadatke za evaluator, znači programiranja u CC++, u Pythonu, u Javi.
Također odjel za matematiku je radio s njima dodatno, znači natjecateljsko programiranje. Tako da evo, bazirali smo se upravo na nekakvom znanstvenu granu, znači i robotike i programiranja. Mnogi od ovih učenika ostaće vezani uz svijet informatike, postaće programeri, no bez obzira gdje će nastaviti svoje školovanje, bitno je da i dalje teže izvrsnosti. Ta izvrsnost se može postići na različite načine i ono po čemu smo mi na odjelu za matematiku drugačiji od drugih, što zapravo mislimo da je znanje programiranja koje je utemeljeno na snažnim matematičkim temeljima zapravo ono koje dovodi do izvrsnosti. U tom smislu je to nešto u čemu možemo pomoći, u čemu možemo sudjelovati, i ako ti učenici vide da smo na istom tragu, mi ih pozivamo na suradnju. Recimo i kako je škola održana u online okruženju, a učenici su se natjecali na online evaluatoru 3. gimnazije Osijek. U nedjelju nas diljem zemlje očekuje oblačno vrijeme, u kontinentalnoj Hrvatskoj uz snijeg. U cijeloj zemlji bit će vrlo vjetrovito. U kopnenim predjelima puhaće umjeren, u gorju jak sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se od -3 do 0, a najviše dnevne će ići do 3 Celzijeva stupnja u istočnim predjelima. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje dnevnika. Hvala vam lijepa što ste bili s nama i ostanite naravno i dalje uz program Osječke televizije. Doviđenja!